velikosrpske agresije na Hrvatsku i zločin koji je najavio brojne brutalnosti koje su se događale tijekom Domovinskog rata. Također želim se osvrnuti na prošlotjednu obljetnicu 4. gardijske brigade u Splitu. Mislim da je važno da smo bili i tamo, i u Splitu, u Gračevcu i u Klisu, podsjetili se na herojski put, jedne od ključnih postrojbi Hrvatske vojske koja je sudjelovala praktički u svim najvažnijim operacijama koje su dovele do hrvatske slobode i samostalnosti. Također, ovog tjedna bit će niz aktivnosti koje su bitne i sa političkog aspekta, ali i procesa u kojima dugo sudjelujemo. Održat ćemo vijeće za euro koje će biti u srijedu. Ja ću biti u četvrtak u Varšavi na donatorskoj konferenciji humanitarnoj za Ukrajinu. U petak ćemo održati sjednicu Vlade, održat ćemo završnu konferenciju hrvatskog dijela aktivnosti koji su bavili konferencijom o budućnosti Europe i isto tako nastaviti naravno sa raspravama u Hrvatskom saboru koje su osobito važne i bitne. Razgovarali smo i o sutrašnjoj obljetnici smrti ratnog ministra obrane Gojka Šuška, izaslanstvo HDZ-a će sutra položiti cvijeće i svijeće na njegov grob u Zagrebu, a isto tako govorili smo o nizu stranačkih aktivnosti koje planiramo u razdoblju koje je pred nama. HDZ, evo, nakon tog perioda COVID-19 je konačno u poziciji organizirati veće skupove koji su izrazito važni za političke aktivnosti stranke, za koheziju članstva, simpatizera, svih onih koji su pridruženi stranci, tako da počinjemo sa obilježavanjem 100. obljetnice rođenja predsjednika Tuđmana 14. svibnja. To će biti kroz tri događaja. Jedan znanstveno-stručni skup koji će biti u preporodnoj dvorani na Gornjem gradu. Zatim će biti jedan politički skup navečer u dvorani Visinski, u subotu također. I bit će izložba posvećena predsjedniku Tuđmanu u Plovićevim dvorima. Naravno da ćemo posjetiti i veliko trgovišće i rodnu kuću predsjednika Tuđmana. Nakon toga slijede pripreme kroz niz stranačkih tijela i središnji odbor u međuvremenu koje će podrazumijevati posjet kandidata za predsjednika Europske pučke stranke na kongresu u Rotterdamu koji je 31. svibnja i 1. lipnja, doći ćemo vidjeti ponedjeljak ovdje Manfred Weber. Nakon toga ćemo imati i središnji odbor i pripremiti se za sabor stranke koji će biti 11. lipnja u dvorani Visinski. Taj će sabor imati nekoliko važnih točaka. Prvo, da se oko 4 godine u tom formatu okupimo, što je izrazito važno. Drugo, dovršit ćemo izborne procese za ona stranačka tijela koja nismo mogli napraviti bez održavanja sabora i usvojit ćemo jednu programsku deklaraciju, dakle to je stranački plan i naravno onda i obljetnica HDZ-a 33. također u lipnju tjedan dana nakon održavanja stranačkog sabora.